Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ovaj klip će biti bez facecama, tako da potrudit ću se i još potrudit ću se da ide daily upload, tako da sve će biti cool. Danas ću vam pokazat koji volan ću ja uzet sebi, znači koji ću ja volan uzet sebi za Božić, tako da koji ću ja dobiti, na kojem će vjerovatno biti videi, tako da hajmo početi. Prvo idem ja na svoj jedan sajt, znači Amazon i idem ovdje upisat. Da. Sad ovdje imamo različite volane, ali ovo su dva doslovno ista. Zašto ste dva ovoga sastavili? Nema veze. Znači, ja ću sebi uzeti možda ovaj, znači nisam sad siguran još, možda taj. Vidite, cool izgleda, jel da? Zar ne? Imate L1, L2, L3, Select Home, Start, R3, R2, R1, znači to je za PS3 opcija, ali može sa PC-om biti. Tako da okej, ovaj nećemo sigurno, zato što plastične pedale stisneš jednom, potreba se joj, zato je taki i jeftino. Sad, ja se pitam jel bi ja ovaj kupio, jer nisam siguran ovdje. Nisam siguran šta hoću kupiti, taj ili neću, ali dosta je staromodan, zato što vidite mu ovdje, na primjer, vidite mu ovdje negdje, gdje ja pokazujem sad mišem. Tu, primjer kod Select i Start dole i ovdje kod ovih tipki. Dobro, zanemarimo to, ima kožni, znači kožni je volan i ima kožni mjenjač, tako da to je jako cool. Ima ovdje zadnja strana, ne izgleda baš nešto posebno, sve isto. Ovo dosta dobro izgleda. Da, imate ovdje ovo. Pedale. Uglavnom super izgleda. Da. Ili ima još jedan koji se meni sviđa, a to je ovaj. Znači, ovdje je Best Buy Platinum, ovdje je 3,5, ali to nije važno. To ne gledajte, zato što čekajte me sekund. Znači, evo me natrag. Znači, ovdje imamo lijepi volan, sve je plastika, vidi se na prvi pogled, znači vidite ovdje plastika je. Znači ne znam sad baš, ali onaj mi je više realniji. Znači pišite vi u komentare koji bi. Znači ovaj Speedlink, linkovi će vam biti u deskripciji ako hoćete kupiti, znači ili Speedlink, ili ću onaj Hama, ili ću onaj što sam vam pokazao, malo realni. Da, vidite kutiju, kutija je baš fora. Okej, ljudi, tako da vidim još gdje imate svakaki volana, ovo je baš za utrke. Sad, pišite mi u komentarima ako hoćete Driver San Francisco da snimamo, pa da,
Ok. Znači, da imate raznih ovdje. Znači, na primjer, ovaj ima 1, 2, 3, 3,5. Ok, ovo su malo bolji, ovo je za letnju. Ovdje imate neke gamepadove ili joysticke, kako god. Gamepad piše. Joystick, kontrole, gamepad, kako god. I da, ljudi, ja mislim da je to za ovaj klip. Ostavit ću vam link u deskripciji od ovog, znači imate ovdje baš dobar mjenjač. Imate svašta ovdje, tako da posjetite tu stranicu. Ja ću ovdje završiti klip zato što da, gotovi smo za danas. Znači imamo ovdje 3 volana. Vi odlučite, pišite mi u komentarima koji ja da kupim i da ostavit ću vam linkove od njih i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!